Hvala vam na dolasku. Ako ništa, ima i nešto lijepo ovdje. Na rubu smo Maksimirske šume, što je dosta dobro. Međutim, ovdje u ulici Prilesje, prije nepunih mjesec dana, prilikom rekonstrukcije vodovoda i kanalizacije, došlo je do propusta od strane izvođača i poplavljeno je nekih 8 ili 9 obiteljskih kuća. Napravljena je velika materijalna šteta i danas smo tu na inicijativu prije svega vlasnika kuća koji u tih mjesec dana ne mogu naći sugovornika u ovom gradu. Znači, grad izvodi radove, angažirao je izvođača, nitko sa građanima, sa vlasnicima kuća koji su baš zbog tih radova pretrpjeli veliku štetu, ne želi razgovarati. Nitko im ne odgovara na mailove, na telefonske pozive, kamoli da bi ih netko možda primio ili s njima razgovarao, saslušao i ponudio određeni model rješavanja problema. Ono što su vlasnici kuća poduzeli jeste da su zatražili od izvođača radova da pošalje procjenitelja. Došao je procjenitelj koji je štete procijenio 4 do 5 puta manje nego one što realno jesu. Znači, kad su vlasnici uzeli neovisne procjenitelje, oni su procijenili stvarnu štetu, a od izvođača radova procjenitelj je to napravio 4 do 5 puta, odnosno od osiguranja 4 do 5 puta manje. I ovo je problem koji se ne može riješiti bez participacije onoga koji je naručio ove radove, onoga za koga se radovi izvode, a to je grad Zagreb. I mi opet imamo ovdje situaciju da aktualna gradska uprava jednostavno nema sluha za Zagrepčane. Oni kao da su na čelu nekog sasvim trećeg grada, jer njih problemi građana grada Zagreba, problemi Zagrepčana jednostavno ne zanimaju, a prvenstveno su na čelu grada zbog toga da bi rješavali te probleme, odnosno da bi ih bilo što manje, a ako se i dogode, jer je logično da se nekad i dogodi propust i šteta kao što se dogodilo ovdje u ulici Prilesje, e onda u tom slučaju treba na scenu stupiti gradska uprava i pomoći građanima otkloniti štete, otkloniti sve one probleme koji su nastali. Evo danas je ovdje s nama gospodin Branko koji ima i zdravstvenih problema zbog svega ovoga, jer se već mjesec dana vidno uznemiruje i čujemo se dosta često i ovdje smo danas prvenstveno na njegovu inicijativu, pa možda ako i vi možete reći kako ste vi to kao građanin i vlasnik stana doživjeli. Evo, možda ovdje gospodin Lovrić je rekao suštinu ovaj problema. 27. kad se to dogodilo, ja sam taman otišao u Toplice na terapije. Zove me supruga, od 12 sati je poplava. Kaka poplava? Od 64. kad je Sava poplavila Zagreb, kad su roditelji došli ovdje, kako se može poplava dogoditi na vrh brijega, od kuda? Međutim, ova firma izgradnja Futura, znakovitog naziva Futura, ima ovaj stroj tu koji možete vidjeti, ja ga nazivam harp strojem za izazivanjem poplava. Oni iz te firme bi vam mogli više objasniti o čemu se radi. I dakle, kad se to dogodilo, naravno, nije od koga nikakvu informaciju ne možeš dobiti. Tu su miješane, naravno, imaju osiguranje kod Allianza, ali Allianza osiguranje je digitalno osiguranje, pa i moraš slati slike. Ako je previše slika, onda da to teka ne može proći, ako je premalo slika, opet ne valja. Pa vam pošalju sudskog vještaka koji je u stvari ustanovio sam stand-up komičar, jer je dao procjenu koja je dovoljna eventualno za majstore, a ne za kompletan popravak podova, zidova i namještaja. Što više reći? Dakle, ostaje nam odvjetnici, nezavisni sudski vještak i sud. Jer kako drugačije izaći na kraj s tim problemom? Da li smo mi to tražili? Da li je to naš projekt? Da li mi moramo snositi troškove i štetu onoga što su oni izazvali u ovoj ulici? Ne samo meni, nego susjedu Brunoviću, kirurgu Lemcu, koji je 3 kamiona namještaja izbacio iz stana. Sve je rečeno. Situacija se 2 puta ponovila. A vjerojatno neće to biti ne potrebni. Ono što ja molim medije, evo, da svi zajedno pokušamo potaknuti aktualnu gradsku vlast da se uključi, jer problem je nastao zahvaljujući njima i ne može se riješiti bez njih. To je ono što je ključno.
i ako smo čekali mjesec dana, da ne čekamo još jedan mjesec ili ne znam koliko, a ako građani uđu u sudski spor s gradom i izvođačem rada, onda znamo da to traje godina. A ne samo to. Ja sam kad bi sad krenuo tražiti majstore, pa gdje ću ih naći? Da. Pa sve je angažirano. Ljeto je, godišnji odmori. Pokušavam, ali nemoguća misija. Nek grad izvoli riješiti probleme i našu inkomodaciju ću malte ne zaboraviti, ali ne očekujem od njih uopće previše. Dosadašnja praksa je pokazala kako se ponašaju. Gospodo, hvala vam puno.